Mi smo Buk i Zvuk. Prošle godine osvojili smo Best in Show jer smo dokazali da audioknjiga pripada ulici, a ne slijepom crijevu Velesajma. Ove godine odlučili smo otići još dalje. Doslovno. Isplovili smo iz Zadra. Brod nam je postao mobilna baza u kojoj smo pripremali Audioliber 25. Vizualni identitet, rad studija Kuna Zlatica, bio je spreman za plovidbu prema onima do kojih kultura rijetko dopire. Stanica Sali na Dugom otoku. Doček u stilu otočke književnosti. Legendarni knjižničar Ante Mihić s kariolom punom knjiga za pisca Damira Karakaša. Put do čitatelja ponekad vodi preko rive. U mjesnoj knjižnici dijelili smo prve poklone i kartoline s kodovima audioknjiga. Uz klavir, marendu i razgovor pokazali smo da književnost nije uštogljena. Ona je tu, na otoku, opuštena i dostupna. Ovo je početak divnog prijateljstva. Vrhunac Audiolibera u pogonu tvornice ribljih konzervi Mardešić. Uz ritam strojeva, Damir i Nikša svirali su za radnike iz cijelog svijeta. I opet kartoline. Fizički most prema digitalnom svijetu. Prvi naslovi za one čije su ruke zauzete, ali otvoren. Za picu ako imate uročad. On jedne splitske spisateljice polje. Naše baze slušanja postali su ABC klubovi. Od Nebodera Spana do psihijatrijske bolnice na Rabu. Offline emociju skalirali smo digitalnom preciznošću. Kroz Meta i Google kampanje te INEP automatizaciju pretvorili smo Audioliber u nacionalni događaj. Rezultati potvrđuju održivost. Unatoč rekordnoj 24. prihodi su rasli za dodatnih 25%, a broj pokrenutih slušanja audioknjiga za 90%. Rast slušanja se nastavio i nakon kampanje s nevjerojatnih 120%. Promet ostvaren samo u studenom nadmašio je ukupni promet cijele prve godine postojanja aplikacije. Isplovili smo u zalazak sunca s dokazom da smo stvorili trajnu vrijednost. Apple nas je uvrstio kao featured number one aplikaciju tijekom cijele kampanje. Audioliber dokazuje, tehnologija je alat društvene inkluzije. Jer dobra knjiga daleko se čuje.